Sad je naše vrijeme za tjedni pogled unatrag da bi vas podsjetili što se sve zanimljivo dogodilo u proteklom tjednu. Ali danas gledamo u budućnost. Svi znate da je sutra Valentinovo, ali možda ne znate da se obilježava i Međunarodni dan darivanja knjiga. Više o tome čućete na kraju emisije. A sada je vrijeme za naše kazalo u kojem ćete doznati što vas sve očekuje u današnjem punom krugu. Doznaćete što su spomenari i kakve se sve tajne mogu u njima pronaći. I kako te jedna apstraktna slika može potaknuti da se i sam okušaš u apstraktnoj umjetnosti. Ivan je istražio kako nastaju vlogovi, dnevnici 21. stoljeća. A vidjet ćete i kako vam buka može pokvariti užinu. Ako su vam nekim slučajem i samo vama znanog razloga promakle sve vijesti ovog tjedna, ne brinite. Mi kao i uvijek imamo skraćenu verziju. U posljednjem pokladnom tjednu prva nas vijest vodi u Veneciju na najpoznatiji europski karneval. Osim maski iz cijelog svijeta koje posljednja 2 tjedna vladaju gradom, važan događaj i pravi spektakl je let Anđela na trgu Svetog Marka. Ove godine Anđelica je bila 19-godišnja studentica grafičkog dizajna Marijana Serena, koja se pred 10.000 ljudi na trgu spustila sa zvonika Bazilike Svetog Marka. Važnost ove karnevalske uloge umanjila je njezin strah od visine. Tjedan nam je donio i pobjednike najvažnije glazbene nagrade na svijetu. U Los Angelesu održana je 57. dodjela Gramija. Najveći slavljenik svakako je Sam Smith s 4 osvojena Gramija. Za snimku i pjesmu godine Stay With Me, ali i za najbolji pop album i najboljeg novog izvođača. Po 3 Gramija pripala su Pharrellu Williamsu, koji je prošle godine rasplesao svijet superhitom Happy, i Beyoncé za najbolju R&B izvedbu pjesme Drunk in Love. A svi koji su ove godine ostali bez gramofončića, novu će priliku dobiti dogodine. U tjednu koji će završiti praznikom zaljubljenih, doznali smo autora najljepšeg ljubavnog pisma na svijetu. Za to su se pobrinuli Britanci, koji su anketom birali najljepše ljubavno pismo svih vremena. Uvjerljivu pobjedu odnio je glazbenik Johnny Cash pismom supruzi June za njezin 65. rođendan. Američkoj country legendi konkurenciju su činili Ernest Hemingway, John Keats, Jimi Hendrix, Beethoven, pa čak i Napoleon. Ispitanici kažu da im se više svidjela Johnnyjeva iskrenost i jednostavnost nego kičene fraze slavnih konkurenata. Za sve zaljubljene i one koji će to tek postati, u dječjoj knjižnici Marina Držića izložili su spomenare. Nas je zanimalo kakve se sve ljubavne i ostale tajne kriju među stranicama tih starinskih knjižica. Kako je izgledao Facebook nekada kada još nije postojao? To pitanje baš i nema smisla, no mi nudimo i odgovor. Zvao se Spomenar, a ni za odgovor nismo zaslužni mi, već bračni par Novaković, koji je započeo nevjerojatan i zabavan posao sakupljanja starih spomenara. Kako nam mladima svijet ostaje, možda će se njihova beba posebno ponositi baš tim poduhvatom. Ja sam pronašla svoj stari spomenar, pa smo zatim pronašli spomenar moje sestre i tako smo krenuli tu priču gdje je spomenar moje mame, gdje je moje bake, na kraju baka nema, ima susjeda, ima teta. I malo po malo smo zapravo otkrivali da što su stari spomenari, to su ljepši. Shvatili ste do sada što je spomenar. Spomenara je bračni par Novaković posudio zagrebačkoj dječjoj knjižnici Marina Držića da ih mladi malo upoznaju i kažu nam što misle. Mislim da je to bio jako dobar način da nekome izražiš prijateljstvo, da nekome nešto napišeš lijepo ili nacrtaš. A danas kad imamo društvene mreže i kad imamo tu tehnologiju, to je izumrlo jer mladi ne žele to, ne sviđa im se takav način komunikacije i izražavanja prijateljstva. No, dopadljiv im je način kako su to ljudi radili i ne tako davno. Pa to je super jer stvarno ima zanimljivih stvari i vidi se kako su prije zapravo ljudi bili bliski. U spomenarima su pronašli svašta. Ima svačega, ima slika, ima svakakvih crteža, dječjih i onih neki izgledaju kao da su ih crtali profesionalci. Ima i crno-bijelih fotografija. Možda se netko od starijih sjeća i stihova. Prijatelj ti svatko nije tko se na te slatko smije, nego tko ti u nevolji dokazuje da te voli. Ti me pitaš koga volim, evo da ti odgovorim. Bolje čitaj prva slova, evo tebi odgovora. I sam naziv im kaže čuvaju uspomene. Udruga Random nastavlja prikupljati spomenare i u budućnosti planiraju osnovati zanimljiv muzej. Ako i vi pronađete primjerak za koji biste željeli da je muzejski, slobodno ih kontaktirajte.
Sedmaš Bruno Paler voli apstraktnu umjetnost. Pred praznim platnom ne razmišlja previše, već odmah kreće nanositi boje. Obožava trenutak kada se boja cijedi po platnu, a često slika od rubova prema sredini. Prije 5 godina su moji mama i tata kupili jednu veliku apstraktnu sliku i meni se to jako svidjelo i onda su mi kupili štafela i kupili su mi boje, kistove i tako sam počeo. Otkrio sam da volim umjetnost i da volim apstrakciju. I evo male izložbe Bruninih apstrakcija u Zagrebačkoj osnovnoj školi Petra Zrinskog. Pažljivo ih je odabrala njegova profesorica likovnog Jurana Linarić-Mihalić, a dodaje i kako je Bruno otkrio svoju art terapiju. Izjavio je da je vulkan naslikao dok je bio ljut, ali je kasnije zaboravio na razlog ljutnje. Svaka boja najbolje paše sa jednom specifičnom bojom. Svakom bolje paše jedna boja uz drugu. Pitamo ga gdje pronalazi inspiraciju. Bruno povremeno mjesečari u snu, pa vi pogađajte. Većina tih slika i ne znam nekako započeti. Nemam inspiraciju, ali u snovima automatski dobijem inspiraciju iz snova. Prava privlačnost apstrakcija za Brunu je mogućnost da svaki promatrač iščita iz rada nešto svoje, a upravo mu je i to pravi izazov u daljnjem stvaranju. A za još jednu prigodnu priču pobrinuli su se učenici osnovne škole u Murskom Središću. Odveli su nas na zanimljivu radionicu maski. I ne dajte se zbuniti, ovdje cimer ne znači soba. Ja sam rudarski patuljak. Ja sam rudarska vila. Mi smo vanstradionski maškori. Oblečeni v cimere. Dobrodošli u osnovnu školu Mursko Središće. To su maske stare, pa sigurno, ajde, od mojega djetinjstva. Papir je bio jeftini, to se zvao cimer, ne, i onda smo toga cimera kupili kad smo napravili te maske. To je bilo za fašnik. Su bile te fašničke maske. Imam patuljsku kapu, kapa je dio maske patuljske, a patuljci su još nazivani poznato nazivje, to su bili rudari. Rudari zbog toga jer je nekad Mursko Središće bilo poznato po rudarima, a rudari su bili vrlo niski ljudi da su mogli ući u rudnik i tamo hodati, zato imaju još naziv patuljci. Osim tuljaca koji su bili muške šešire za fašnik, žene su nosile baš šešire napravljene od kartona, obučene s krep papirom i s ružama. I ja se isto sama to sprovim i ja se isto sama napravim kao maškur. Inače veli taksti kak maškur. I stvarno smo je maškur kad to delamo, ne? Mi ovdje danas radimo ovratnike za kostime i ove cvjetove sa kojim ukrašavamo naše kostime. Mnoga djeca vole kupovati maske da izgledaju što više profesionalnije, a mi volimo napraviti svoju kreaciju, svoju masku i ja mislim da bi trebalo više sudjelovati u takvim radionicama jer onda znaš da si u životu nešto postigao. A naše maske su definitivno jedinstvene. Dok radimo ovakve stvari osjećam se jako dobro jer očuvamo svoju tradiciju i običaj naših prabaka i baka. Drago mi je kad se zalažeju, kad hoćeju delati i kad se interesiraju, kad se to ne zatrlo. To je naša stara tradicija, stari običaj toga. Posle Božića kad smo znali daj kupite mi cimere kad bomo delali maske. To je to. Ivan je ovaj tjedan upoznao super vlogericu Juranu. Ona nam je objasnila sve što moramo znati ako želimo svoje misli i osjećaje objaviti u video obliku. Jednom davno za vrijeme dugih zimskih dana pisali su se dnevnici, onda smo papire zamijenili zaslonima, dnevnici su postali blogovi, B smo zamijenili u V i nastao je vlog. Ovo bi trebalo biti dobro. Jurana, ili imam snijega na sebi? Mislim, a ne. Ne, dobro. U svakom slučaju ti ćeš nam objasniti sve o vlogu. Ja sam pokušao dati definiciju što je vlog.
Pa vlog je u stvari neki video u kojoj radiš na nekoj temi koju ti voliš, znači bilo šta god da voliš, jer ako se tebi tema sviđa, mora se sviđati barem još nekom u cijelom svijetu ili u Hrvatskoj, ako radiš na hrvatskom. Kako si se počela baviti vloganjem? Pa u stvari na dramskoj naš voditelj nas je poslao na tu neku audiciju. Stavio oni kameru ispred mene, ja gledam u kameru i ja sam izbrbljala apsolutno sve što ja znam o svom psu. I jel dobro, jel nije dobro, bla bla bla. Žena je ostala u šoku i rekla, dobro, ok, sad je dosta. I zove preko ljeta mene mama, javili su mi da ćeš biti u emisiji, ti trebaš snimit sama. Sama, kako ću sama, imam užasan mobitel. Nema prednju kameru, nema ništa. Da me brat snima, ne znam, to baš ne bi išlo. I ja nisam tjedan dana ništa snimila i javlja meni mama, oni tebi sutra dolaze u stan. Što? Molim? Sve sam pospremila, pripremila sam se, oni su došli, mi su se ovak tresli ruke. Bog, došao neki simpa snimatelj, došla čak njegova nečakinja koja nema uopće veze sa tim. Nas gdje smo se sprijateljile, ja sam izbrbljala 3 teme i to je bilo super. I tak sam ja zapravo počela i sad radim sama jer mi je lakše i više se otvorim i mogu ponavljati koliko puta hoću jer mislim, svi radimo greške. A koje su tvoje omiljene teme? Pa u stvari... U vlogiranju, mogu reći vlogiranje? Pa možeš. Da. Pa u stvari, onako, što se meni svidi, što mi padne na pamet, čak mi frendice daju neke ideje, daj napravi ovo. Pa dobro, okej, mogla bi to. Imam i frendicu sa kojom snimam, pa onda si mi međusobno dajemo ideje. A u stvari ja najviše volim kad ljudi rade ono kao maske za lice, kako se to napraviti, kako preurediti tenisice i to, ali ne znam, meni to baš ne ide. Pa ja više volim pričat, mislim da se vidi da imam dar govora. A postoje li neke stvari koje se smiju raditi i koje se ne smiju raditi? Pa da, općenito ne bi se baš smjelo reklamirati previše stvari i ja mislim da je najvažnije da čovjek bude svoj, znači da bude glasan. Jer ako ja vidim nekog da vloga onako tiho i da nije baš siguran u sebe, ne znam, to onda tak ne ide. Ja volim kad ljudi i volim kad rade greške, jer se onda vidi, to mi je baš simpa. Kad naprave neku fora grešku, to mi je, i kad se našale. Ja mislim da je to najvažnije. Da bismo više naučili o vlogu, mi ćemo ovaj razgovor pretvoriti u vlog, malo ćemo samo promijeniti kadar. Naša današnja tema je kako vas nagovoriti da radite svoje školske vlogove. Jurana, kako? Da, znači morate raditi vlogove, to je zakon, to je super, zabavit ćete se i ljudi bit će super. Ali najvažnije je da budete svoji i originalni, jer inače nećete privući svu tu pozornost, jer inače, ako nisi znao, ima po YouTubeu i po cijelom svijetu jako puno vlogera, tako da najvažnije je da budete svoji. A o čemu sve mogu govoriti? Mogu govoriti o svojim predmetima, o svojim profesorima, o svojim prijateljima, o svojim dobrim i o lošim ocjenama i sve ćemo to objaviti u punom krugu ako bude dobro, a bit će dobro ako... budu svoji! Dobro, i postoji neki vlogerski pozdrav, neka vlogerska odjava, tipa vlog, doviđenja. Ne. Nego kako? Vrijeme nam curi. To bi bilo sve za danas, bok! I vidimo se na vlogu. Tako je! Ljubav prema nogometu, cvjetna povorka i buka zamaskirana učenički žamor ovo tjedne su razmijenjene vijesti. Vi ih pogledajte pa zaključite koliko su prigodne. Zove se Martin Odegaard, ima 16 godina i nogometni je super talent. Na svom ga terenu žele najbolji svjetski klubovi, a on je odnedavno postao igrač madridskog Reala. Zbog toga je uzor dječacima iz rodnog Dramena u Norveškoj, koji su još prije nekoliko tjedana trenirali zajedno s njim. I dok oni nastavljaju pucati prema golu u lokalnom klubu, Martin će sada izmenjivati loptu sa slavnima Ronaldom i Lukom Modrićem. Zato je on njihov super cool nogometni junak. Jeste li znali da je razina buke u učionici i na raskršću jednaka? Dobro, možda ne uvijek, ali na pauzi za užinu učenici ponekad čak ne odglasaju promet. Problem nastaje kada tolika buka počne ometati učenike koji žele u miru pojesti svoj ručak. Istraživanja provedena u skandinavskim školama pokazuju da je takvih sve više. Zato su našli rješenje. Zidove blagovaonica oblažu posebnim materijalom koji ublažava buku ili postavljaju mjerače koji svjetle kada razina žamora postane prevelika. I onda je mir za vrijeme ručka zagarantiran.
Dok našim gradovima prolaze razdragane kostimirane povorke u velikom pokladnom finalu, jednako je veselo i šareno na drugom kraju svijeta na Tajlandu. Samo je razlog njihovog slavlja drugčiji. Tradicionalnim kostimima, šarenim zastavama i plesom oni slave festival cvijeća. Zvijezde festivala su naravno najljepši cvjetovi i sadnice koje svoj puni cvat imaju upravo zimi. I onda neka još netko kaže kako je ovo dosadno i sivo doba godine. I sad se vraćamo na vijest s početka. Povodom sutrašnjeg Međunarodnog dana darivanja knjiga, otiđite u knjižnicu i poklonite knjigu ili slikovnicu. Njima ćete razveseliti djecu iz bolnica ili domova. A mislim da sami možete isplanirati što ćete raditi za Valentinovo. Mi se vidimo već sljedećeg petka u novom punom krugu, bez maski ili srdaca, ali s novim vijestima. Bok!